Svaki novi dan počinje u satima pred zoru. Na isti način, iako se vama možda čini da se ništa ne menja, vi trebate vjerovati da pobjeda stiže. Možda još uvijek ne vidite, ali vaše vrijeme dolazi. Vaš proboj je na vidiku. Možda vaš san nije još uvijek ostvaren. Vaš biznis se nije još uvijek proširio. Vaše zdravlje se nije poboljšalo. Možda još uvijek imate problema sa svojom ženom, ali morate nastaviti da vjerujete da će vaše vrijeme doći. Ne dozvolite da vas tamo obeshrabri. Biti u mraku ne znači da se ništa nije promijenilo. Mrak nije znak da vam Bog ne pomaže, da Bog nije čuo vaše molitve. Stvari se mijenjaju. Uvijek je svjetlo na kraju tunela. Već ste započeli novi dan. Ponoć je prošla. Nemojte se žaliti na mrak. Bez obzira na ono što se trenutno dešava u vašem životu, može li iko da zaustavi sunce da se svako jutro ponovo rađa? Ko može da zaustavi svjetlo da osvjetljava horizont?